Ne verujem da će u budućnosti hapšenje Ratka Mladića biti ključno pitanje u odnosima Srbije i Sjedinjenih država, kaže za naš program Džon Zavales, nezavisni politički analitičar koji se upravo vratio iz Beograda. Kolega Branko Mikašinović razgovarao je sa Zavalesom o političkoj sceni Srbije i odnosima Vašingtona i Beograda. Mislim da glavni izazovi nisu toliko međunarodni odnosi Srbije koliko unutrašnja politička situacija u svetlu podele Srpske radikalne stranke i pada popularnosti Demokratske stranke Srbije, što je stvorilo novu i neizvesnu političku sliku. Drugo pitanje odnosi se na integraciju Srbije u Evropsku uniju, o čemu je već postignuta principijelna saglasnost, mada bi taj proces mogao da se uspori u zavisnosti od buduće vlade Srbije i saradnje sa Hagom. Što se tiče Kosova, tome se sada, čini mi se, pridaje manja pažnja zbog osjećaja da Srbija tu ne može mnogo da učini, sem što je prepustila slučaj Međunarodnom sudu pravde i što diplomatski nastoji da što manji broj zemalja prizna nezavisnost Prištine. Neki ljudi u Beogradu su mi čak rekli da ovakva situacija možda ide u prilog Beogradu, pošto više nije odgovoran za bezbednost i ekonomiju pokrajine, koji su u nadležnosti KFOR-a i EULEX-a. Pritom, Kosovo još nije član Ujedinjenih nacija, niti će to uskoro postati, a tempo priznavanja nezavisnosti Kosova je znatno usporen. Kako procenjujete ključna pitanja u odnosima Sjedinjenih država i Srbije i šta bi moglo da se učini da se oni unaprede? Bio sam u Beogradu nekoliko nedelja posle potpredsednika Jozefa Bajdena. To je bila poseta američkog zvaničnika najvišeg ranga posle 30-ak godina. On je jasno izrazio želju da se odnosi sa Srbijom unaprede i otvori novo poglavlje, uprkos principijelno različitim gledištima prema statusu Kosova. Drugo pitanje je saradnja sa Hagom. Sada sam prvi put imao osjećaj da i Vašington i Brisel veruju da Srbija čini sve što je moguće da bi uhapsila Ratka Mladića, a hapšenje Radovana Karadžića je doprinelo tom utisku. Bez obzira da li će Mladić biti uhapšen ili ne, ne verujem da će u budućnosti to biti ključno pitanje u odnosima dve zemlje. Novi američki stav prema Balkanu mogao je da se uoči i u Bajdenovim izjavama u Sarajevu, gde se založio za odbacivanje prošlosti i poboljšanje odnosa između nacionalnih zajednica. Sjedinjene države podržavaju ulazak Srbije u Evropsku uniju, isto kao i Bosne i Hercegovine i drugih regionalnih država. Na osnovu svega toga jasno se ocrtavaju najmanje dve ključne komponente politike Vašingtona u tom regionu. Integracija Balkana u Evropsku uniju i veće poverenje Vašingtona u sposobnost Brisela da rešava evropske probleme, što je po svemu sudeći razlog da još nije imenovan specijalni američki izaslanik za Balkan.